točno dvije godine na današnji dan, bio je također vaš dan, prisustvovao sam svega 7-8 dana u svom mandatu i to je dan kada je došla vijest o prvom slučaju COVID-19 u Hrvatskoj. Točno dvije godine kasnije, bogatiji za ogromno i neželjeno iskustvo, svjesni onoga što je, nadam se, svjesni što je bilo dobro i što nikako nije bilo dobro, danas, dvije godine kasnije, suočavamo se sa jednom većom krizom. To je rat, jer rat je uvijek gori od epidemije. To je rat koji nije na našim granicama, ali rat koji je blizu naših granica i rat i agresiju na Ukrajinu koju ne možemo ne osuditi i osuđujemo. Ruska federacija je napala Ukrajinu. Šta je tu naša uloga? Naša uloga je da kao saveznici u Savezu Sjevernoatlantskog ugovora budemo lojalni svojim saveznicima, da sa humanitarne, ljudske i diplomatske strane učinimo sve što je u ovom trenutku moguće, ako je moguće, a uvijek je moguće, i da budemo svjesni da smo zemlja Zapada, zapadne kulture i civilizacije i da smo zato u NATO savezu. I nismo slučajno u NATO savezu. Dragi pripadnici počasno-zaštitne bojne, jedan od ponosa Hrvatske vojske, želim vam sretan vaš dan. Želim da se kao vojnici i vojnikinje usavršavate, radite na sebi, idete u zadaće, u svom opasnom i jedinstvenom poslu, ali isto tako, a tu se i nas pita i mene pita, da prije svega naša zadaća bude hrvatska sigurnost, hrvatska cjelovitost, hrvatski mir i stabilnost, hrvatske granice.